Želim vam svima dobar dan i najljepše vas pozdravljam. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo vam predstavili nalaz i zaključke samostalnog sektora za inspekcije u zdravstvu vezano uz smrt gospodina Vladimira Matijanića. Prije svega još jednom izražavam sućut njegovoj obitelji. Odmah po saznanju za ove događaje koji je izazvao veliku medijsku i javnu pozornost, naložio sam zdravstvenoj inspekciji Ministarstva zdravstva da provede nadzor, utvrdi sve relevantne činjenice, te da na temelju njih donese stručno mišljenje o svim postupanjima tijekom navedenog slučaja. Nalaz zdravstvene inspekcije predstavit će vam gospođa Mirjana Tadić, koja je voditeljica službe u samostalnom sektoru za inspekcije u zdravstvu u Ministarstvu zdravstva. Prije predstavljanja ovog nalaza želim napomenuti da je on prije ove konferencije dostavljen i obitelji pokojnog Vladimira Matijanića. S nama su i predstavnici institucija koje su uključene u liječenje pokojnika, to je profesor Julije Meštrović, ravnatelj kliničkog bolničkog centra u Splitu. Radmila Majhen-Ujević, doktorica medicine, zamjenica ravnatelja Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu Splitsko-dalmatinske županije. Marko Rađa, doktor medicine, ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije i Emilija Ogarković, doktorica medicine, specijalistica obiteljske medicine u Domu zdravlja Splitsko-dalmatinske županije, ujedno i liječnica pokojnog Vladimira Matijanića.